godinama sam nekako čekao da se desi ta neka osoba koja će u meni probuditi to nešto najljepše. Ono nešto kad dođe ta neka osoba koja će onda od mene napraviti boljeg čovjeka. Pa maštaš, pa sanjaš, pa žudiš, pa se zaljubljuješ, a zapravo si izgubljen i tražiš sebe kroz druge. A ljubav je... Ljubav kreće od nas. Ljubav je onaj trenutak kad smo pronašli sebe i onda kad zavolimo sebe i kad sa tom energijom tražimo bolju polovicu da bi zajednički dijelili taj osjećaj koji onda nije uvjetovan, koji ne traže ništa, onda nekako ta ljubav može postati ljubav. I zapravo mislim da u mom slučaju ljubav tek dolazi, jer možda sam tek sad spreman si onako baš do kraja dozvoliti, jer ljubav je stanje kad moraš pobijediti sve svoje demone, sve svoje strahove, kad si na sto kušnji. I ako to sve navedeno nisi pomirio, ljubavi nema. Ima samo uvjetovana ljubav, a to nije ljubav, to je uvjet, to je ugovor. A u ljubavi nema mjesta ugovorima.